Signalizacija nije bila u svim prigradskim naseljima koji su kilometar do dva udaljeni od centra grada. Sad kanalizaciju dobivaju ili su dobili. Znači, Križevačka cesta, Gudovac, Ždralovi, Trojstveni Markovac. Znači, sva prva prigradska naselja do grada Bjelovara su dobili sada kanalizaciju u posljednje dvije godine ili su ti radovi još uvijek u tijeku. Što se tiče Trojstvene ulice, u suradnju dakle, sa Hrvatskim cestama, to je prebačeno znači, na Hrvatske ceste, asfaltirali su, odnosno raspisali su natječaj za sanaciju prometnice u Trojstvenom Markovcu. Znamo da su se građani žalili, naravno opravdano su se žalili. Istočna obilaznica izgrađena je nakon 20 godina, puštena je u promet, povećan promet kamionski kroz Trojstvenu ulicu. Sanirali smo je u dogovoru sa izvođačem, a Hrvatske ceste su upravo raspisale natječaj za njezinu potpunu sanaciju, odnosno rekonstrukciju. To je do Hrvatskih cesta. Isto tako, Hrvatske ceste rade kružni tok u Hrgovljanima, tamo gdje je zaobilaznica. Dosta prometnih nesreća je bilo tamo i zasigurno će povećati sigurnost prometa u Bjelovaru. Sa Hrvatskim vodama radimo šetnicu, očekujemo od Hrvatskih voda da riješi imovinsko pravno pitanje. Ima 150 privatnih vlasnika uz Bjelovarsku koji zapravo katastarski i gruntovno se ne poklapaju. Oni to ne mogu koristiti, ali Hrvatske vode u suradnji sa odvjetništvom dakle, moraju to privesti namjeni, urediti vodotok. Mi smo jedan od najmlađih gradova, nemamo dakle, ni kule, ni dvorce, ni more, ali imamo tu našu Bjelovarsku koju treba zasigurno urediti, koja do sada nije bila uređena, ali očekujem da se ove iduće godine ona uredi i da dobijemo jednu šetnicu primjerenu gradu Bjelovaru. Što se tiče ostalih gradova, slijede ulica dr. Ante Starčevića, čeka nas gradski korzo, ulica Tome Bakača, Ivana Gorana Kovačića, Ivate Jardovića, dio Staroplavničke, dakle zaista radova ima pregršt, molim građane za strpljenje. Čeka nas još ulica Ivana Dončevića, Kralja Tomislava, Mije Bobetka, Crkvena, Ždralovska, Milke Trnine i dio Prokivana. Dakle, zaista jako puno radova u gradu Bjelovaru. Za kraj reći ću samo da ono što je dobro, zaposlenost raste u gradu Bjelovaru, ljudi se vraćaju živjeti i raditi u grad Bjelovar, radno aktivno stanovništvo raste. Nećemo se lagati, bilo je kao i u ostatku Republike Hrvatske, iz Bjelovara su ljudi odlazili, međutim posljednje dvije godine polako se ljudi vraćaju i polako raste zaposlenost i to je ono što je dobro, ali zasigurno na tome moramo još jako puno poraditi. Evo, hvala lijepo. Ja bih evo gospodina Ivenčića i gospodina Ezgetu da se priključe. Mi se ispričavamo, mi ćemo ga moliti poslije dok gospoda daju, jer imali smo nešto drugo, pa smo malo na knap. Može.